20. lipnja 1928. dogodio se najpoznatiji atentat u hrvatskoj povijesti, kada je srpski radikal Puniša Račić u Narodnoj skupštini u Beogradu pucao na hrvatske zastupnike. Zagrebački list Večer ovako je opisao događaj. Puniša Račić zatražio je riječ na lično objašnjenje. Počeo je najprije da govori u svojoj klupi, a zatim je za vrijeme najvećeg raja skočio na govornicu, uhvatio se za desni džep i doviknuo predsjedniku doktoru Periću: "Ako me vi ne zaštitite, sam ću se zaštititi." Puniša Račić tvrdio je da ga je uvrijedio doktor Pernar. Predsjednik je na to prekinuo sjednicu. Puniša je još jednom doviknuo: "Tko stane između mene i Pernara, ubit ću ga." U tom momentu potegao je doista revolver. Ministri Vujičić i Obradović pokušali su da ga u tom spriječe, ali ih je on oturio i ispalio prema Pernaru jedan hitac, koji ga je pogodio 1 centimetar iznad srca. Poslije toga upravlja revolver prema Stjepanu Radiću, ali zastupnik Granđa skače pred Radića i štiti ga svojim tijelom. Doktor Basariček skače također preko stenografskog stola i hoće da mu otme revolver. Račić se okreće mrnjevitom brzinom i savršenom mirnoćom gađa Basaričeka u slabine. Basariček je na mjestu ostao mrtav. Puniša Račić gađa dalje Granđu i pogađa ga u ruku. Pada i Granđa i tako Stjepan Radić ostaje u klupi nezaštićen. Puniša ispaljuje i na njega hitac koji ga pogađa u trbuh. Na to priskače Pavle Radić prema Puniši, ali kad ga je ovaj vidio, doviknuo mu je: "Ah, tebe ja i trebam." Sa 5. hicem pogađa Pavla Radića ispod srca. Nakon toga krvavog dijela Puniša Račić s revolverom izlazi mirno kroz ministarsku sobu, zatim kroz radikalski klub i odlazi napolje.